Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. 7. simpozij medicinskih sestara i tehničara s međunarodnim sudjelovanjem održao se 26. i 27. rujna na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Naša današnja gošća je glavna sestra Sveučilišne kliničke bolnice Mostar i predsjednica organizacijskog odbora simpozije gospođa Zdravka Lončar. Gospođo Lončar, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav slušateljima običnog radija i vama u studiju. Kažete nam za početak koliko je medicinskih sestara i tehničara sudjelovalo na ovom simpoziju i koja je bila ovogodišnja tema? 7. simpozij, kao što ste najavili, u organizaciji naše bolnice Fakulteta zdravstvenih studija, organiziran je ove godine na temu kompetencije medicinskih sestara i tehničara s ciljem približavanja na neki način budućnosti sestrinstva i onog na čemu mi moramo raditi. Zato smo ovu temu i uzeli i najavili određeni broj predavača iz zemalja koje već imaju urađene kompetencije, bar u nekoj mjeri. To su kolege i kolegice iz Hrvatske, Slovenije i Njemačke, a aktivno učešće je preuzelo preko 34 rada smo imali. Sudionika je bilo ukupno za 2 dana 500 sestara tehničara iz svih zdravstvenih ustanova Bosne i Hercegovine, iz Srbije, kao što sam prethodno rekla, iz ove navedene države Europske unije koje već imaju na neki način urađene kompetencije. A znamo svi koliko je rad medicinskih sestara i tehničara važan i da zdravstvo, možemo reći, ne bi moglo ni funkcionirati bez njih, pa što nam vi kao glavna sestra bolnice s dugim iskustvom rada možete reći o tome? Samo rada bolnice, sustav zdravstva ne može funkcionirati ni na jednom nivou bez medicinske sestre koja je najbrojnija radna snaga u tom sustavu sa svojim zadacima na svim nivoa zdravstvene zaštite, prevencije, promocije i u zdravstvene ustanove, nivoima sekundarne, tercijarne zdravstvene zaštite. Ona ima svoju ulogu prethodno u njegi bolesnika, evo težimo o tome da preuzme na neki način zdravstvenu njegu, određene usluge koje bi na neki način bile kvalitetnije za zdrav život pojedinca, obitelji i tako i šire zajednice. Evo i Sveučilišna klinička bolnica Mostar iz godine u godinu sve više napreduje i po pitanju najsuvremenije opreme, a i izvođenja najsloženijih zahvata. Možemo reći da može stati uz bok mnogim bolnicama koje su smještene u još nekim većim i razvijenim sredinama. Što je sljedeći korak u razvoju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, na kojim se projektima trenutačno radi? Ono što bolnica uvodi u nove neke usluge, da medicinske sestre prate to, jer ako se uvodi nova usluga, ona mora biti educirana kao i liječnički tim u svom segmentu zanimanja. Evo, gospođo Lončar, vama hvala što ste odvojili svoje vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama što ste vrstili u vaš program temu na naš simpozij općenito sestrinstvu. Hvala vam. Hvala, pozdrav. Dragi slušatelji, naša današnja gošća u Vijestima Plus bila je glavna sestra Sveučilišne kliničke bolnice Mostar i predsjednica organizacijskog odbora 7. simpozija medicinskih sestara tehničara s međunarodnim sudjelovanjem koji se održao 26. i 27. rujna na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Upravo ovaj simpozij bio je i tema našeg današnjeg razgovora. U nastavku slijede kratke reklame, pa potom najbolja domaća glazba.